Mi smo svake godine, barem jednom ovdje u Vukovaru, bili smo prošle godine u Bogdanovcima, sad smo tu u Mitnici i daj Bože da ovako nastavimo svake godine, da odemo, da se podsjetimo svi svega, da se ne zaborave 90. godine. On je nastao iza Rujna. Sigurno da mi je bilo jako drago i da se prisjetimo tog svega što je bilo i obišli smo i spomen obilježja 12 redarstvenika i onu vojarnu. Stvarno je bilo jako lijepo i ne možemo mi biti tog svjesni što je to sve bilo i stvarno jedan ugodan osjećaj i baš mi je drago, vidite, da sam posjetio.